Pozdrav ljudi, dobrodošli na moj kanal, hvala što gledate. Danas ću objasniti nešto o PPR cijevima i izradi vodovoda, dovoda vode, tople i hladne, s PPR cijevima. Postupak je vrlo jednostavan i nisam vodoinstalater, da vam odmah bude jasno, ali imam dovoljno volje, hrabrosti, a mislim i tehničkog znanja da bi si sam napravio vodovod. Velika prednost PPR-a i montaže polipropilenskih cijevi je jednostavnost, što je vrlo jednostavno to napraviti. Dakle, do sad sam imao u kući pocinčane čelične cijevi, stare 25 godina. Iz njih je iscurilo jako puno hrđe kad sam sad vadio i blata i vrlo to gadno izgleda, dok PPR cijevi nemaju hrđu jer nemaju metala u sebi. Tako da sam odlučio zamijeniti cijeli vodovod na svim katovima svoje kuće sa PPR cijevima i to napraviti sam. Što vam prvo treba za montažu PPR dovoda i odvoda, to jest dovoda vode? Odvod je ona plastika, normalna kanalizacijska, a PPR, dakle dovod, treba vam ovakva pegla, kako sam ja kupio preko interneta za jeftine novce. Vidite ovdje se, ovo je kao stari nastavak PPR-a, pegle za topljenje. To je za topljenje cijevi, za spajanje. Sad ću vam pokazati kako radi. Ovo je stari nastavak koji sam dobio s tom peglom i već je malo ofucan i zato mi se tope cijevi po ovome i zalijepe se. Tako da sam danas kupio novi nastavak, kao malo kvalitetniji. Budemo vidjeli. I to ću smontirati umjesto ovoga. Prvo ću vam pokazati kako to izgleda kad se radi sa starim. Navodno, koliko sam uspio shvatiti, to se istroši od zagrijavanja. Od samog zagrijavanja ove pegle se istroši ovo i onda vam se cijevi počnu lijepiti na ovo, što nije dobro, zato što je teže raditi i ostajete bez dijelova cijevi. Cijelu tu peglu sam dobio u kompletu s ovim nastavcima. Dakle, imate od FI 16, 20, 25, pa sve do većih promjera tih cijevi koje sam kupio preko interneta za jeftine novce, ali možete kupiti bilo gdje u nekoj željezari, Bauhausu ili tako nečemu. Pa evo, da pokažem kako se radi. Hladna voda dolazi okitenom ovdje ispod kuće i ovo je spojio vodoinstalater prije 25 godina. Ovo je komad još pocinčane čelične cijevi koje je ostao vjerojatno dugo oko pola metra, koliko već ide deka u dubinu betonska. I dakle odavde dolazi, spaja se na okiten, to neću dirat, neću razbijat pod, već će ostati taj mali dio pocinčane cijevi, a ostalo sam sve spojio na PPR. Dobro, ovo je sad izolacija, to je izolacija koja ide, stavio sam to isto na hladnu cijev, na dovod hladne vode, s obzirom na to da je ipak ovo podrum, premda se ovdje grije preko ove peći, centralno grijanje, dobar tekfuki. Ali eto, ne bi trebala smrznuti, ali svejedno sam stavio izolaciju za svaki slučaj. Ovdje sam stavio, dakle, ventil. Tu sam stavio dva filtera, u Bauhausu sam ih kupio, dakle prvi je za krupne čestice i vidite kroz 2 tjedna kako je već posmeđila ova kao špaga unutra traka od čega je napravljen filter. To je posmeđilo samo od čestica koje su u vodovodu, iako bi vodovod trebao biti praktički bez tih čestica, sa vrlo malo čestica. Ali eto, stavio sam 2 filtera, jedan koji sprečava te krupne čestice, hrđu, pijesak i sve ostale nečistoće koje se nalaze u vodovodu, a naš je vodovod vrlo nečist u Zagrebu i okolici. I ovdje je jednostavno sol koja omekšava vodu, tako da mi bude bolja za aparate u kući i sve to. Stavio sam tu 2 ventila, dakle jedan je ovaj i drugi je ovaj. Ta 2 ventila mogu zatvoriti kad ću mijenjati filtere, a filteri se mijenjaju vrlo lako pomoću ovoga. Stavi se ovdje i dakle sad se potegne, okrene se ovdje i tako se odvrne ventil koji se skine zatim dolje. Stavi se drugi unutra, isto tako i ovo, i tako se mijenjaju filteri, piše na uputama jednom godišnje. Za dovod hladne vode stavio sam cijev FI 25
koja se spaja sa svim spojevima gdje god još ima, dakle tu dolje gdje se spojila na podcinčanu cijev. To je dakle Fi25 je cijev, ali spojevi su 3/4 cola. To je hladna voda koja je deblja od tople vode, zato što je to glavni dovod za cijelu kuću, za sve katove. Vidite ovdje se spaja, tu se spaja cijev hladne vode na prizemni kat koji ide dalje na kupaonicu i kuhinju i sve na prizemlju. Gore ide na gornji kat, dakle cijela ta, nazovimo je magistrala, ide okomito do vrha kuće, a svugdje gdje se spaja drugdje na katove je Fi20. Dakle, postoji redukcija, tanja cijev koja se spaja na Fi25 i tanja Fi20 koja ide na svaki kat pojedinačno. Hladna voda je, dakle, cijevi koje sam uzeo za hladnu vodu su, samo da vidim, PPR tip 3 PN20. Vidite ovaj broj ovdje, oznaka PN20. Ta označava debljinu i jačinu stjenke. Za hladnu vodu koja nikad neće ni prijeći 20 stupnjeva, to je sasvim dovoljno. Dovoljno je čak i PN16, postoji i PN10. To su nešto osjetljivije cijevi. Ja sam stavio PN20 jer nije ništa puno skuplja. I to se vrlo lako lemi, ovdje kao što vidite na koljenima, i napravite cijelu konstrukciju kako god vam paše. Ja sam odlučio za ovu konfiguraciju, inače je mogla i cijev ići samo ravno, ali sam ovdje napravio diverziju vode koja će proći kroz filtere da bi imao čistu vodu svugdje na svim katovima kroz cijelu kuću. Ovo su dakle filteri za dovod cijele vode, hladne vode za sve, znači što ću imati gore i bojler i perilice i što ćemo pit vodu da bude malo čišća. Kad sam razgovarao s ljudima o montaži PPR cijevi za dovod vode, većina je rekla da se slaže s time i da se tako radi u suvremenim kućama, zato što je vrlo jednostavno i brzo. Čak i vodoinstalateri to rade, i moj prijatelj vodoinstalater je rekao da to tako radi. Tako da sam odlučio uzeti te PPR cijevi, ali jedan dečko, to jest nekoliko njih, je reklo da je to smeće, kako su se izrazili, zato što se savijaju i šire pod utjecajem tople vode, da ne podnose velike temperature tople vode. Pa sam išao to proučiti na internetu. U specifikacijama na internetu našao sam, dakle, da postoji taj PN broj. Pokazao sam vam za hladnu vodu koju sam montirao glavnu cijev za glavni dovod u kući je PN20 i on podnosi temperature do 80 stupnjeva vode i mislim da je do 20 bara tlaka, dakle, u cijevima. Pritisak u cijevima do 20 bara i temperatura do 80. Ovo su također cijevi Fi20, dakle tanje nego glavna dovodna cijev hladne vode. Te ću koristiti za hladnu vodu ovdje. Također su PN20 kao što vidite. Ali evo, kupio sam i ove PN25. Vidite, ovdje je oznaka PN25. PPR. Ta PN25, koliko sam proučio na internetu, bolje podnosi toplinu vode, jer je, kao što vidite, impregnirana sa staklenim vlaknima. Dakle, to je cijev... Isuse, razbilo se. Joj, moj... Da, dobro sam. Parkside alat. Dakle, impregnirana je staklenim vlaknima i ne rasteže se toliko. Ove PN25 cijevi podnose temperaturu do 95 stupnjeva, pa čak na kratko i do 100 stupnjeva, ne šire se, a vrlo vam je bitno ako ćete ugrađivati te cijevi u zid, unutar zida, da se ne šire, jer ako se budu širile kad vi već zažbukate cijev, znači da će vrlo vjerojatno i puknut nakon nekog vremena, jer se neće imati gdje širiti i, dakle, sam taj zid će sprečavati cijev da se širi i mogla bi puknuti. Tako da sam se ipak odlučio na ove nešto skuplje, ali otpornije na temperaturu cijevi, i te navodno PN25 mogu podnijeti tlak vode do 25 bara. Per cijevi morate malo razmišljati kako ćete variti ove spojeve zajedno, da vam bude zgodnije kad postavljate, da ne morate gurati peglu u zid i sve ostalo, jer može vam biti nezgodno za dohvatiti, tako da je najbolje zalijepiti izvan zida,
što veće komade, pa onda nekako na najlakšim dijelovima za spajanje spojiti te kompaktne cijeline koje ste napravili već prije. Što se tiče svih tih nastavaka i svega, imate svega, najbolje vam je otići recimo u Bauhaus pa pogledajte, tamo imate izloženo svega što vam može zatrebati. Imate dakle raznih kombinacija od navoja muških, ženskih, debljina, širina, svih mogućih, znači premosnica, cijevi, nastavaka ravnih, koljenastih, te spojeva, koljena od 90 stupnjeva koji se lijepe, koji nemaju nikakve navoje. Jer kad jednom počnete raditi sa PPR-om, onda vam ne trebaju navoji dalje. PPR se samo lijepi sa tom peglom, jedan na drugi, a navoji vam trebaju tamo gdje spajate pipe ili gdje se spajate na neku prethodno postojeću instalaciju kao što je možda pocinčana cijev. Vidite, ja sam ovdje kupio dosta dijelova da imam, da mi ne bi slučajno zatrebalo nešto pa da mi fali. Tako da sam se osigurao za sve, premda sam unaprijed razmišljao što bi mi sve moglo trebati i zapisao sam si to sve na popis koji sam onda u dućanu koristio da odaberem sve što treba plus nešto ekstra. Evo vidite, ima svega živoga, tako da evo i ventili, svega živoga sam kupio, koljena, bla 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 bla, ovih nosača, držača, cijevi, ravnih nastavaka ženskih, evo premosnica da se ide preko, jedna cijev preko druge. I dakle sad da tu ne pokazujem sve jer ne mogu pokazati sve, sigurno ću nešto zaboraviti, ali ima svega uglavnom. I nad žbukom i pod žbukom možete naći sve žive kombinacije. Preporučujem za početak otići recimo u Bauhaus, zato što u Petrokovu morate točno znati kako se što zove, zato što naručujete bez da gledate, a u Bauhausu vam je sve izloženo i sam trebate malo razmišljati. Ovo su koljena od 45 stupnjeva. Dakle, imam obujmice s kojima ću držati cijev nadžbukno ovdje u podrumu. Gore na katu će ići u zid, dakle podžbukno. Ovo je dakle, to su klješta za rezanje cijevi. Sa tim se reže cijev, morate rezati što okomitije i ništa, vrijeme je da vam pokažem kako se reže cijev i kako se lijepi. Prvo ću vam pokazati kako izgleda kad se lijepi sa lošim nastavkom, sa ovim starim koji je sad već ofucan i na kojem ostaju komadi cijevi koje sam ovdje očistio na krpu. Ali to dakle više ne valja. Kupio sam novi nastavak koji ću montirati odmah nakon što vam pokažem kako izgleda ovo što ne valja. Hladna voda je spojena na glavni dovod. Ovdje dakle ovo je bojler koji je kombiniran. Može se grijati pomoću pećina drva. Onda se grije ovim sustavom koji ulazi s ove strane ili se može grijati na struju kad je ljeto, da se ne mora grijati peć bez veze pomoću drva. I sad ću spojiti dakle toplu vodu koja ide odavde ovdje uz zid gore preko stropa da bi se spojila ovdje, otišla ovom cijevi do donjeg stana i gornjom cijevi prema gore. Sad ću vam pokazati samo za demonstraciju, dakle ovu cijev koja će ići okomito do gore, izmjerit ću metrom da vidim koliko treba odrezati. Odrezat ću to uz pomoć škara za PPR i zalijepiti na koljeno kako bi se spojila ovim putem do zapravo odvoda iz bojlera, to jest dovoda tople vode za cijelu kuću. Dakle, mjerenjem sam ustanovio da treba odrezati otprilike 110 cm cijevi, 1 m i 10 cm. I to ću sad napraviti uz pomoć škara za PPR. Pa dakle, uzimam ovu cijev jaču, PN25, 110 je ovdje. To ću zabilježiti. Evo ga. I uzmem škare. Škare se moraju razdvojiti ovako, zato što rade pomoć ovog mehanizma koji ih našpana sve do kraja. I onda na kraju preskoči. Tako da evo, otvorim škare na određenu veličinu i trudim se što okomitije izrezati tu cijev.
Evo ga, to je to. Cijev je izrezana na dužinu 110 cm. Sad ću to zalijepiti na koljeno koje sam već spojio na ovo što ide direkt iz bojlera. I to spojio, upalim peglu koja će se sad zagrijavati. Evo piše ovdje koliko je stupnjeva, 39. 39 je vani stupnjeva, pa je zato i pegla toliko topla. Ovo je jedan od najtoplijih dana u godini. I sad će se početi zagrijavati više i više dok ne dođe, evo vidite kak raste. Za PPR cijevi debljine 20, dakle Fi 20, je dovoljna temperatura od oko 200 stupnjeva i to se drži svega par sekundi. Jedno s jedne strane, drugo s druge. Probat ću to sad nekim zgodnim kutom snimiti. Malo je nezgodno što sve radim sam. Umjesto da imam snimatelja, ali dobro, ovo je prvi video, pa vidjet ćemo. Ako bude gledan, možda postane nešto profesionalnije poslije. Vidite ovako, evo ga. Dakle, pegla se sad zagrijava. Sad je već na 130 stupnjeva. Jako brzo se zagrijava. Ovdje imamo ovo koljeno na koje ćemo spojiti. To koljeno, dakle to je širi dio PPR cijevi. Ona će se spojiti ovako. To koljeno ide na uži dio pegle. Znači to se mora grijati iznutra koljeno, a ovo se zagrije izvana. I onda se spoji to što se otopilo izvana s ovim što se otopilo iznutra se spoji i kad se to ohladi to je jedan čvrsti spoj. Evo ga, pegla je na 200 stupnjeva. I sada ću okrenuti ovako da mi bude lakše. Stavim koljeno s ove strane. Ovu cijev naguram s ove strane u peglu. Čekam par sekundi da se to otopi i jedna i druga strana. I ova se očito teže topi, ova PM25. Malo se teže topi. Dobro. Sorry ljudi što je pao mobitel. Cijev je uglavnom spojena. Čak i nije ostalo nešto puno PPR-a na ovome. Sad je nešto bolje. Valjda kad nije toliko visoka temperatura. Uglavnom ovo je znači sad još jedan spoj koji je došao zagrijavanjem. Tanje cijevi izvana, deblje cijevi iznutra i onda ih samo se spoji. Pegla je došla na maksimalnih 320 stupnjeva. Ova se može i smanjiti. Može se staviti da grije na manje. Doduše sad neće. Ajde set. Evo ga, može se ovdje dakle smanjiti. Ali meni nije bitno jer i tak mi sad ne treba trenutno pa ću je ugasiti. I sad je ona još vruća dosta vremena. Morate paziti na tu peglu da je ne dotaknete ili nešto da se ne opečete. I dok radite s tom peglom bilo bi najpametnije da nosite kožnate rukavice. Da se ne ispečete. Jer je poprilično vruće. Evo i ovaj spoj gdje sam sad napravio još uvijek jako vruć. Premda već stoji koju minutu ovdje. Ali eto. Dužinom paše i sad ću izolirati tu cijev toplinski, budući da mi je to glavni dovod tople vode i ovdje sam stavio ventil kako bi mogao zatvoriti glavni dovod tople vode u bilo kojem trenutku ako mi to tako paše i ako odlučim da možda nešto trebam raditi s vodom da mogu zatvoriti. Volim te ventile i sprečavanje vode za svaki kat i koliko god može češće voda biti zatvorena za bilo kakve eventualne popravke ili što god već treba. Ništa, evo, spojio sam toplu vodu. Dakle, odvod iz bojlera je dovod tople vode. Ovdje sam stavio sam ventil za toplu vodu da se može regulirati za cijelu kuću. Ovo je izolacija, inače je cijev zelena normalno. PM25 koju sam rekao za toplu vodu otpornija na temperaturu i veći tlak, iako je tlak za toplu vodu manji, ali bitno da je otpornija na temperaturu. I sad ću spojiti ovdje, ću napraviti znači dovod za gornje katove koji ću spojiti na ovdje preko te priključka na dovod za prizemlje
i spojiti s ovom cijevi, a najlakše je spojiti ovako kad ću obje cijevi moći savijati, ravni dio sa ravnim dijelom. Dakle, idem iskonstruirati ovu cijelu peripetiju ovdje, koja će ići gore i spajati se na ovu cijev. Evo i ovo o čemu sam govorio ranije, to da je istrošen ovaj nastavak. Dakle, kao što vidite, ovdje je zelena, ostao je materijal od PPR cijevi, dakle polipropilen je ostao gore, a ti se nastavci, ovi tu teflonski nastavci se navodno istroše zbog visokih temperatura. Tako da sad ću staviti novi nastavak, jer ovo nije dobro kad se ovako otapa i kad mi ostaje dio materijala na samoj pegli umjesto u materijalu. Evo ga, to je taj. Kad je odvrnut FI 20, dakle ljepljivo je pod prstima. Vidite kako ostaje trag prsta. Tako da taj ne valja, a ovo je novi i kroz to ide samo jedan imbus FI 6, to jest nije FI 6 nego imbus 6. I to se zavrne s jedne strane u ovo, znači jedna strana ide ovako, druga strana ovako i to je to. FI 20, ovdje se stavlja tanja cijev, kao što vidite točno FI 20 stane u to, to ju zagrije izvana, ova druga strana ide iznutra, primjerice na bilo što. Evo na ovo, to je spoj za dvije cijevi, ovako, kad se dvije cijevi spajaju. Ja čak sam uzeo i ove spojeve u Petrokovu koji su PN25, kao što vidite FI je 20, a PN 25 piše ovdje. Znači otpornije su na temperaturu razni spojevi koljena, te nastavci. I sad ću to spojiti, dakle ovdje ide T, ovdje ide koljeno, ovdje će ići prema gornjem katu, ovo se spaja na onu cijev i dalje na drugu cijev. Evo ga, iskrojio sam cijeli ovaj dio. Dakle, koji će se spajati. Tu se spaja ona cijev koja ide sa stropa. To, dakle, sve skupa ovako izgleda. Ovaj dio se spaja za donji kat, koljeno. Ovo ide prema gornjem katu, a ovo se spaja na ovu cijev. Tako da, ne znam kako to inače rade profesionalci. Ja sam to napravio ovako od oka, bez metra, a te cijevi jesu, dosta su fleksibilne, puno su fleksibilnije od recimo pocinčanih čeličnih cijevi, tako da se mogu malo prilagoditi, tako se fula centimetar na tu dužinu, ali mislim da je dobro, mislim da neće. Poprilično sam pedantan. Sad ću izolirati ovaj dio barem koji ide u deku, jer nemam dovoljno izolacije, morat ću kupiti, a danas je nedjelja. Tako da s ovom izolacijom koja mi je preostala ću izolirati bar ovo što ide unutar deke, što neću moći poslije izolirati, a na ovo ću već lako staviti spužve ili nešto drugo. I ništa, evo ga, sve je dobro. Tu će se spojiti, malo ću skratiti obje i staviti spojnicu. Ovaj tu ću sad zapeglati jedan za drugi. I to je to. Topla voda spojena.
I dakle sve je spojeno. Evo, ovim putem voda ide gore na kat. Tu se odvaja za donji kat. Ovo tu je dakle dovod tople vode iz bojlera. Sve bi trebalo funkcionirati. Idemo otvoriti provat. Ne bi trebalo nigdje kapljati. Evo ga. Voda, dakle, ide. Da vidimo kaplje li negdje. Ne. Sve je dobro. I to je to. Vode, dakle, ima. I to je to. Hvala što ste gledali ovaj kanal. Video kako napraviti montažu PPR instalacije. Dakle, dovodne instalacije. Ovaj put za toplu vodu, hladno sam već montirao ranije, ali princip je isti. Objasnio sam vam sa cijevima i sa oznakama što biste trebali tražiti. Za što? Još trebam navući izolaciju, ali to nije teško jer ima prorez da bi se navukla preko već montiranih cijevi. Tako da evo, to je to. Hvala što ste gledali. Sad je na redu pur pjena da bi se zabrtvilo ovo oko cijevi između dvije etaže. I to je to. Pozdrav do sljedećeg videa. Da je bar postojao ovakav video kad sam ja krenuo raditi, puno toga bi mi bilo jasnije i lakše. Zato nadam se da sam nekome pomogao. Držite se i probajte sami. Bok.